vanjsku ovu stranu i preseli težište i tako skreće. Gledajte kako to elegantno, gledaj ovo. Pa jebate. Sad protiv vjetra tu možda ćemo ga uspjeti dobiti da stoji iznad nas na mjestu. A dobro, nije to helikopter. Pa da, ali je u vjetru. Evo. Evo i to je solidan vjetar, gledaj ga. Ma predivno je ovo. Znaš kaj, gubi brzinu kad ode niz vjetar. Da, točno. Moraš jači krug napraviti. Ja zaprekavam, nisam ja isprobao vodu. Sad ima neke zbunjujuće stvari da je gore i dole jednako popadlo na krilo i onda se lako prevari. Da ga probam uhvatiti u ruku, ali da se papće. Ne, složi dobro. Ovo je lud. Ovo još nisam vidio. Ovako, model mislim to. Sad ćemo Tomislava pogoditi. Još ga moram da trimam za vjetar i drugi trim, znaš. Ma bravo, ovo je predivno. Ej, Manc! Nemaš samo ti paraglajer.